Pozdrav, pozdrav, evo nas kako sam i obećao u novom tutorialu kako editovati da izgleda ljepše vaš desktop. Dakle, kao što ste vidjeli u mojoj fan page Facebook stranici, ja sam nešto malo editovao, evo kao što vidite tu je to. Dakle, da vam pokažem, mada ovo može još bolje, na primjer, možete skinuti neki dodaci kao što su Rocket Duck i tako te stvari da bi ljepše malo izgledalo, ali dobro, to nam je nepotrebno. Pogotovo za ove slabije računare kojima će usporiti mnogo računar. Na primjer, sada ćemo da vam pokažem kako da dodamo ovo. Na primjer, odemo na novi CPU, odnosno win7gadget.com. Tu izaberemo, na primjer, šta želimo, zatim imamo tu install i naravno možemo da instaliramo. Mene interesovalo, na primjer, ono što mi je trenutno, na primjer CPU usage, to sam našao i skinuo i instalirao. Kada to instaliramo, možemo ga staviti pomoću desnog klika Gadget. Znači, tu imamo opcije, evo vidite, imamo Avast, kalendar, clock, odnosno sat, CPU i mnogi drugi još neke stvari koje me ne zanimaju, ali dobro, samo pogledajte CPU 100%, to je vjerovatno zbog snimanja, ali dobro. Dakle, kako sada da promijenimo izgled ikonci? Lagano. Idemo na Google, na primjer, vi kad birate ikonce, znači, potrebno je da što više gledate da se to uklapa sa bojom pozadine, sa bojom svega dole na traci, na primjer, da bi to bilo sve lijepo uklopljeno, da kako boja ne bi odbijala. Dakle, idemo, na primjer, tražit ćemo blue, što mu ne, icon, na primjer, folder. I, na primjer, evo, da vam pokažem, meni se, na primjer, sviđa, ovo uzet ćemo bez veze. I da, kada downloadate novu ikonu, morate obavezno paziti da vam bude ovdje .ico file, nijedan drugi, znači samo taj. Dakle, ajde da skinimo to. Šta je sad ovo? Znači nešto drugo da potražimo. Dobro, ne veze. Na primjer. Ajde, uzet ćemo nešto bez veze. Samo, da se pokažem. Leto. Dakle, kada smo našli neku ikonicu, evo na primjer, ja sam je stavio tu i evo na primjer želim da promijenim ikonicu, na primjer music. Zatim idem desni klik, properties, zatim imam customize, change icon, imam browse, u slučaju je u nas, evo možemo my documents, media, tu slike, tu sam ja stavio negdje, da mi se ne pogubilo, evo tu je, primjer to i to, zatim i evo ga, vidite, ikonca je uspješno promijenjena. I tako naravno za sve možemo, kao što možemo i dole za Google Chrome, Skype, ovo je SVP, ja mislim, jeste Vegas Pro. U sljedećem tutorialu ću vam pokazati kako da zamijenite ovu start ikonu
Do tada, doviđenja.